Pa cijela godina turistička protiče onako kako smo očekivali, rekao bih u stvari i bolje nego što smo očekivali. Rezultati i brojke koje dobijamo iz nedjelje u nedjelju nas ohrabruju i očekujem i do kraja septembra, ali i oktobar, da imamo jako dobre rezultate i veliki broj izletnika kojih upravo u ovom periodu, rekao bih, imamo i možda i u najvećem broju. A program koji smo pripremili, pogotovo muzički, dakle i za jesen i za zimu, nas ohrabruje da ćemo opet imati jako dobre rezultate i da ćemo i cijelu godinu zaokružiti sa lijepim vijestima i informacijama.